Dobar vam dan. Vrijeme je za Vijesti Plus običnog radija. Dragi slušatelji, dobar vam dan. Gost naših današnjih Vijesti Plus je gospodin Mario Odak, predsjednik organizacijskog odbora Blatničkih nota dobrote, s kojim ćemo razgovarati upravo o ovoj manifestaciji koja se održava večeras. Gospodine Odak, vama prije svega veliki pozdrav i dobro nam došli. Pozdrav vama i studiju i svim slušateljima običnog radija. Evo, za početak nam otkrijte tko sve nastupa ove godine na Blatničkim notama dobrote. Pa ove godine nastupaju poznate zvijezde iz Hrvatske, kao što je Stefan Tomson, Dražen Zečić, Mladen Grdović, Jasmin Stavros, Eno Belan, Dalmatino, Franjo Pehar, Tarapana Band, Ivana Marić, Jozo Vurć, Šima Jovanovac, Slavonija Band, Klapa Bonaca, Zoran Begić, Marina Tomašević, Stjepan Štef, Hercegovački Bećari, Ivica Martić, Mate Bulić i još mnogi gosti iznenađenja. A koncert je kao i svih prethodnih godina humanitarnog karaktera, pa kome ove godine idu sredstva od koncerta? Pa gledajte, kao i svih dosadašnjih prethodnih godina, sve ta sredstva idu u humanitarne svrhe. Ove godine ćemo pomoći mnoge sakralne objekte i mnogo ostalih udruga djece s posebnim potrebama. Isto tako ćemo pomoći jednim dijelom ovim nekim obiteljima kojima je najpotrebitiji novac, a ostatak tih sastava koji ostane mi uvijek iskoristimo za uređenje našega crkvenog dvorišta, groblja i samo uređenje crkve. Evo, spomenuli ste da pripremate i goste iznenađenja, pa hoćete li otkriti našim slušateljima o komu se radi ili ćete i ostaviti onako do večera da dođu i sami vide? Pa ja bih najviše želio da to bude baš pravo iznenađenje, da svi ti naši simpatizeri te glazbe koji dođu jutros da slušaju ove naše izvođače otkriju ko će biti gost iznenađenja. Mislim da se neće prevariti ako dođu i uvjerit će se baš da su to pravi gosti iznenađenja. A kažete nam, evo, je li previše zahtjevno organizirati jedan ovakav događaj s obzirom da smo svjesni činjenice da ga posjeti preko 10.000 ljudi svake godine? Uistinu je to preogroman znači zahtjev za organizaciju. Zašto? To se ne može organizirati samo jedan dan. Ta sama priprava traje po čitavu godinu gdje je učinjeno tu nas nekih 10 ljudi dobre volje tokom cijele godine same pripreme koncerta. A na dan koncerta, prije koncerta i poslije koncerta uključeni su svi mještani sela Donja Blatnica koji pomažu djeca od 7 godina pa ljudi do 70 godina. Kad neko kaže šta mogu pomoći djeca od 7 godina, želim da kažem da završetak koncerta koji protekne u najboljem redu, najljepšem ozvučenju i finoj prikladnoj glazbi, u atmosferi uživanja i sve ostalo, tada mi moramo svi skupa te dići na noge gdje vam pomognu ta djeca od 7 godina da pokupimo papirće ispred crkve i dvorišta, tako da ostavimo opet crkvu u prelijepom stanju kao što i pripada jednoj sakralnom objektu da bude uređena uvijek kao što jest. Kažete nam, je li se još uvijek mogu nabaviti ulaznice za večerašnji koncert i gdje? Pa gledajte, mi ulaznice uvijek prodajemo na sami dan koncerta i uvijek se prodaju karte na ispred crkve Svetoga Franja na platovu, tako da svi ti posjetitelji koji žele da dođu na više lokacija ispred crkve ima prodaja karata, mogu sigurno kupiti i doći na naš koncert. I za kraj, koja bi bila vaša poruka za sve simpatizere Blatničkih nota dobrote? Pa želim da poručim svim dobrim ljudima da dođu, pognu svoje karte od 10 maraka, kupe i doniraju sredstva onima kome je najpotrebitije će biti uručena ta sredstva. Da dođu, da vide i da nas podrže kao svi do sadašnjih godina. Unaprijed mi hvala svima onima koji su dolazili do sadašnjih naš koncert, koji će doći još uvijek i večeras. I narednim godinama koji ćemo mi to održavati. Gospodine Odak, vama jedno veliko hvala prije svega što ste se odazvali našem pozivu i s nama podijelili ove informacije i doista vam želimo puno sreće u daljem radu i puno još godina održavanja Blatničkih nota dobrote. Hvala vam i vama i svima onima koji su slušali vaš radio danas. Pozdrav. Dragi slušatelji, u našim današnjim Vijestima Plus običnog radija ugostili smo gospodina Marija Odaka, predsjednika organizacijskog odbora Blatničkih nota dobrote, s kojim smo razgovarali upravo o ovoj manifestaciji koja se održava večeras. Nas u nastavku čekaju kratke reklame, a potom uživanje u našoj najboljoj domaćoj glazbi.